Dramski program Hrvatskog radija. Radio Atelje. Jon Fosse. Ljetni dan. Ideš? Da, mislim da se idem prošetati do mora. Tako je lijepo tamo dolje kraj mora. Ideš sa mnom? Ne. Mislim da ću ostati ovdje. Hoćeš li opet ustajati i gledati kroz prozor? Zar se nikad ne umoriš? Kad te zamišljam, uvijek te vidim kako stojiš pokraj prozora i gledaš dolje prema moru. Da, često to činim. Pa idem onda u šetnju, idem dolje do mora. Baš je lijep dan. Da, odi. Nećeš mi se pridružiti? Ne, mislim da neću. Znam, ne voliš biti dolje, kraj mora. Kad tako stojim pokraj prozora, mogu ga vidjeti pred sobom. Bio je dan poput ovog, samo jesenski, kad me je prijateljica posjetila, kao danas. Već je prošlo puno godina od tad, ali ja ga još mogu vidjeti pred sobom. Vidim ga kako hoda dolje do mora i možda se okreće, možda mahne. Ako razmišlja o tome, ako samo hoda uronjen u vlastite misli, možda se neće okrenuti. Ali sve to bilo tako davno. Sad više ničega nema. I ubrzo će sve nestati. Ubrzo više ničega neće biti. Nakon mene više ničega neće biti. Način na koji ga već toliko dugo nema, bio je ovdje. I onda ga naglo više nije bilo. Živjeli smo ovdje zajedno. Kupili smo ovu kuću i odselili se iz grada. I onda smo živjeli ovdje. On i ja. Nas dvoje. I kuća je još onakva kakva je bila tada. Nisam razumjela što se dogodilo tog jesenskog dana. Iako sam o tome toliko razmišljala, nikad nisam razumjela što se to dogodilo. Možda mogu reći da me to mučilo. Ili je možda pogrešno reći da me je mučilo. Prije me je... A ne znam. Pretpostavljam da je to uglavnom bilo tu. I prolazilo mojim životom poput pitanja, poput pojka. Jer mi smo se pronašli, znate. I onda... Kao kad smo se iznenada i neočekivano pronašli, morali smo biti razdvojeni. Lijepo što si navratio. Zašto to govoriš? Toliko te rijetko vidim. Ja sam ovdje cijelo vrijeme. Pa na neki način, da. Činiš se nemirnim. Nešto nije u redu. Ne, nije ništa. Zar nisi sretan ovdje? Zar se nismo trebali preseliti ovamo? Zar ne želiš više biti sa mnom? Naravno da želim, nije u tome stvar. Ali toliko je tiho ovdje, toliko je mirno da postajem nemiran. Pa ne događa se puno toga ovdje. To je istina. Ali to smo željeli. Nismo više željeli živjeti u gradu. Točno. Ali
Može biti i pretiho. Ne možeš sresti ljude kod toga da nema automobila. Ali to smo željeli. Mi smo željeli živjeti u gradu, među svim tim ljudima, svim tim automobilima. Znam. Nemoj me pogrešno shvatiti. Ali sad smo se odselili iz grada. Sad imamo lijepu staru kuću kraj fjorda. Ti si toliko želio živjeti na taj način. Rekao si, sad smo ovdje. I ti nisi sretan uza sve to. Gotovo da si tužniji no ikad prije. Zar živjeti ovdje nije onako kako si zamišljao? Jest, možda. Ali toliko je tiho ovdje. Nemiran si, razumijem. Ali ne možeš li pokušati biti sretan? Samo moraš naći mir u nečemu. Nekako. Mislim, da. Jer gdje god si bio, gdje god si živio, bio si takav. Ne bi bio sretan gdje god da živiš. Uvijek bi želio živjeti negdje drugdje. Jesam li ti ja dosadna? Zar me više ne voliš? Naravno da da. Nije u tome stvar. Znam to. Ali... Danas, pretpostavljam, dolazi tvoja prijateljica. Plašiš li se njezina dolaska? Ne. Hoće s njom doći i njezin suprug? Ne znam, ali mislim da ne. Ne smiješ postati posve nepovjerljiv prema ljudima. Lako se postaje takav živeći ovako. Pa ne smiješ. Čak i ako nije baš lijep dan. Sunčan dan. Nije ni toliko loš ovaj dan. S obzirom na to koliko smo zakoračili u jesen, ne možemo bolje niti očekivati. Pada lagana kiša. Zar ne? A lijep je jesenji dan, vedar i hlada. Ali pada lagana kiša. Mislim da da. Ali teško ju je vidjeti. Možda pada lagana kiša. Sve se dogodilo tako davno, ali još uvijek se sjećam toga dana kao da se sad dogodio. Izašli smo kako bismo provjerili padali kiša. I doista je padala, ali samo malo. I zatim smo tako ostali stajati neko vrijeme. Vani, na laganoj kiši. Zatim smo hodali do kuće i oboje smo se složili da se radi o lijepoj kući. Velikoj i lijepoj, bijeloj i lijepoj. Našli smo lijepu kuću. I sjajno je smještena. Kraj fjorda, zar ne? Da, imali smo sreće. Pa nije jednostavno doći u posjed takve kuće i dosta dugo smo pokušavali prije nego što smo je konačno pronašli. Onda, što ćeš raditi danas? Mislim da ću ići na mali izlet fjordom. Uvijek si tamo vani na moru. Nikad kod kuće. Gotovo nikad. Nema puno toga što bi se ovdje moglo raditi. Osim otići van na fjord. Ali vani si na moru više nego kod kuće. Barem se tako čini. Možda se tako čini, ali puno više vremena provodim kod kuće s tobom i pritom jako volim biti vani na moru. Nikad nisam shvatila što je toliko lijepo u tom boravljenju vani na moru. U malom čamcu, satima i satima, sve dok ne padne mrak. Hladno je i neugodno vlažno, barem sad u jesen.
I sigurno je strašno dosadno. Možda je dosadno, ne znam. Ali sviđa mi se. Što je to što toliko voliš u tome? Pa pretpostavljam da se radi o alovima. Možda. Mislim, naprosto volim sjediti tamo i osjetiti valove kako udaraju i udaraju. Možda. I volim gledati more. I zatim volim razmišljati o tome da je jako, jako daleko do dna. Znaš da je ovaj fjord vrlo dubok. Sjedim u tom sićušnom čamcu i valovi udaraju i daleko je do kopna i čamac je malen, tanka greda je ono što leži između mene i tih silnih dubina. Ja sam sam. Sam. Trebala bi mi se ponekad pridružiti. Ne. Nikad nisam voljela biti vani na moru. Prestrašim se. Mislim da je jezovito. Ne znam. Ali, u svakom slučaju mogao bi nositi prsluk za spašavanje. A onda bih mogao i ostati na kopnu. Bio si na moru jutros i bio si tamo jučer poslije podne. Što je s tobom? Čini se da ne možeš naći mir. Da, bolje je da jednostavno odeš. Ali definitivno mislim da si mogao ostati malo duže kod kuće. A ostaću malo duže kod kuće. Ne. Ako želiš ići, bolje je da to jednostavno učiniš. Da ne smijem te zadržavati. Hajde. Molim te. Idi. Idem. Pazi se. Nemoj ostati dugo. Neću. Samo vrlo kratki izlet. I tako sam tamo stajala i gledala za njim. Vidjela ga kako hoda niz ulicu, do mora. Ali nije se okrenuo. Spopao me neobičan nemir. Zatim sam osjetila da moram trčati za njim, moliti ga da se vrati. Ali tada sam se sjetila da mi se prijateljica može pojaviti u bilo kojem trenutku. Pomislila sam, budući da mi je dolazila prijateljica, možda i dobro što ga nema. Očito je da je ugodnije da je vidim nasamo. I tako sam pomislila da nemir koji sam osjetila vjerojatno ne znači ništa. Vjerojatno se radi samo o uobičajenom nemiru zbog kojeg se nisam morala brinuti. I tako sam otišla, sjela i pokušala čitati. Ali bila sam toliko nemirna da nisam mogla čitati. Zato sam otišla do prozora. Stajala sam kako bih mogla gledati za njim, ali nisam vidjela ni njega, ni čamac. I ja sam tamo stajala i osjećala veliki nemir. I odlučila sam da nema razloga da budem nemirna, jer strogo uzevši, on je bio isti kao što je oduvijek bio. Ali bilo je nešto u vezi s njim i bila sam sve nemirnija. I tada mi je pala na pamet da bih trebala otići gore do naše spavaće sobe. I tad, kad sam stigla gore, vidjela sam da je vrlo lijepo spremio svoju odjeću. Bila je toliko uredno složena kao nikad do sad. I u tom trenutku sam se osjećala beskrajno tužnom. Tad sam sjela na krevet i sjedila sam tamo i gledala hrpe koje je napravio od svoje odjeće. I pomislila sam da vjerojatno
Nikad nisam vidjela našu spavaču sobu toliko čistu i urednu. Sve nekako bilo na svome mjestu. Što je to moglo značiti, pomislila sam. I tad sam postala još nemirnija. I osjećala sam se toliko neizrecivo, tužnom. Ali tad sam pomislila da je bio onakav kakav je i inače ovih dana. Malo nemiran. To je sve. Ali bilo je nešto u vezi s njim. Pokušavala sam shvatiti što je to, ali nisam uspjela. Zar nije bio sretan ovdje? Zar nije sretan što je ovdje sa mnom? Ali on se htio doseliti ovamo, daleko od grada, i od početka je sve krenulo dosta dobro. Ali poslije nešto ga je spopalo, ne znam što. Sve češće i češće je odlazio van na fjord. Osjećala sam se toliko nemirnom i toliko neizrecivo tužnom da sam željela otići dolje do mora kako bih ga potražila. I otišla sam dolje do mora. Onda sam tamo stajala na našem molu i gledala prema moru. Valovi su udarali o mol jer je vjetar počeo puhati. Onda je počela jače padati kiša. Nisam nigdje mogla vidjeti čamac. Pomislila sam da ovdje ne mogu ostati stajati, jer je moja prijateljica možda već došla, tako da bih vjerojatno opet trebala otići gore. Ali nisam željela ići gore. Samo sam željela stajati ovdje. Smrzavala sam se. I sad je dobrano padala kiša, tako da bih opet trebala ići gore, pomislila sam. I tako sam otišla gore. I dok sam hodala, shvatila sam da vjetar počinje puhati još jače. I počela još jače padati kiša. Hodala sam gore i pokušavala misliti da ne postoji ništa zbog čega bih se trebala osjećati nemirnom. To je bila samo moja mašta. Bio je na moru toliko puta tijekom ovog vremena. I tako sam otišla gore i kad sam se približila našoj lijepoj bijeloj kući, vidjela sam kako moja prijateljica stoji u dvorištu i pitala me gdje sam bila. Ja sam rekla da sam otišla samo u kratku šetnju. Rekla je da je dobro što sam stigla, jer se već počela smrzavati. Grozno je vrijeme, rekla je, već se dosta smočila, rekla je. I tako smo otišla u kuću. Doista ste imali sreću što ste pronašli mjesto poput ovog. Da, i mi to mislimo. Ali dođi ovamo i uživaj u pogledu. Stvarno je lijepo. Čak i dok tako jako pada kiša, pogled seže daleko preko fjorda. I tamo daleko mislim da vidim mali čamac. To bi mogao biti osle. Dakle, imate čamac? Da, i osle. Osle je na moru gotovo cijelo vrijeme. Pa nije baš lijepo vrijeme da bi se bilo na moru. Kiša pada, vjetar puše i... Točno. Ne znam zašto on uvijek želi ići na more. U svakom slučaju ne želi ostati kod kuće. Možda ne želi biti sa mnom. Barem tako mislim. Ne, sigurna sam da to želi. Ali pretpostavljam da jednostavno voli biti vani na moru. Živio godinama u gradu i sad vjerojatno voli, pa odrastao je kraj fjorda. Ne znam. Ali čini se kao da ne može naći mir. Možda se radi o meni. Možda više nije sretan sa mnom. Nipošto nije u tom stvar. Možda mu je dosadno biti sa mnom. Jer kad smo živjeli u gradu, želio se odseliti iz grada. I zatim kad smo to učinili, pronašli lijepo mjesto, ne može biti na miru. Ni tu.
Ne razumijem to. Zar nije uvijek bio takav? Mislim... Uvijek? Pa mislim, otkad znam za njega, sjedi sam, zatvoren u samoga sebe, nekako. Pa tvoja je greška, znaš. Ti si nas spojila. Nije otišao van na fjord, zato jer ja dolazim, nadam se. Vjerojatno i zbog toga. Pomalo. Možda. Ali on odlazi van na more bez obzira na sve. Tako da... Vjerojatno i zato jer ja dolazim. Dobro ga poznajem. On je naprosto sramežljiv, nesiguran, uvijek misli da dosađuje ljudima. Točno. Jesi li upoznala njegovu majku? Ne, nikad. Gotovo da uopće nisu u kontaktu. Njih dvoje. To je pomalo tužno. Na posljedku ona je njegova majka, bez obzira na sve. Ne znam što se dogodilo kad su se sreli posljednji put, ali odrastao je s djedom i bakom u domu njezinih roditelja. Otac? Nikad nije vidio svojeg oca i ne zna ništa o njemu. Mislim, njegova majka ne želi reći ništa ili ne zna ništa. U svakom slučaju vrlo malo. Možda niti ne zna tko je otac. Pa, takve se stvari događaju. Ponekad. Ali ne moraju biti toliko strašne. Ali kako se ti snalaziš? Oh, sjajno. Dobro sam. Ali malo se brinem. Inače je sve u redu. A ti? I ja sam dobra. Dobro nam je zajedno, suprugu i meni. Je li te on dovezao ovamo? Da. Poslije će opet doći ovamo i pokupiti me. I zatim sam, naravno, išla pokazati mojoj prijateljici lijepu staru kuću koju smo kupili. Ali cijelo vrijeme bila sam vrlo nemirna. I kad smo stigle do spavaće sobe, i kad sam ugledala njegovu odjeću, kako leži složena u tako lijepim hrpama, opet me je ispunio osjećaj tuge. I moja prijateljica, mora da je nešto uočila, jer me pitala što mi je. Ja sam rekla da mi nije ništa. I hodale smo od sobe do sobe i ona je rekla da imamo lijepu kuću. I dok smo hodale, osjetila sam da je osjećaj nemira bio sve snažniji i snažniji. I osjetila sam u sebi da moram otići dolje do mora. I to sam rekla svojoj prijateljici, da želim otići dolje do mora. Rekla sam joj da ću joj pokazati naš mul. I isprva nije baš željela, rekla je da previše pada kiša, da previše puše. Ali ja sam nam izvadila cipele za kišu i zatim smo otišle dolje do mola i zatim smo stajale na molu i gledale daleko preko fjorda, preko kiše i valova, valova koji su udarali i udarali, ali nismo mogle vidjeti nikakav čamac na fjordu. Samo su valovi udarali i mi smo stajale na kiši, na vjetru. I zatim me prijateljica upitala: možemo li se opet vratiti gore u kuću? Toliko je strašno hladno, rekla je. I iako se nisam opet htjela vratiti u kuću, nisam mogla reći da ostanem ovdje. I dok smo se vraćale gore, uočila sam da je već pomalo padao mrak. Vratile smo se gore, ušle u kuću. I u trenutku kad smo ušle, ispunio me snažan osjećaj nemira. I brzo sam otišla do prozora. Što je s tobom? Ništa. Već ga dugo nema. I vrijeme toliko je loše. Pada mrak.
Morao bi se brzo vratiti. Čudno se ponaša u zadnje vrijeme. Bojim se. Uočila sam da nešto nije u redu. Ne, nemoj biti nemirna, molim te. Sve u redu, vidjet ćeš. Da, vjerojatno jest. Ali ubrzo će pasti mrak i vjetar puše toliko snažno. Vjerojatno će brzo doći moj suprug. Odlaziš? Onda... Možemo pričekati da se opet vrati kući ako želiš. Ali on ne želi sresti ljude. Možda je bolje da odemo. Morate čekati. Ne smijete otići. Nemoj otići. Pa znaš, čekat ćemo ako to želiš. Ne žurimo. Čuješ li, netko dolazi? Da. To je dakle tvoj suprug? Da, moj suprug. A prošlo je puno vremena od kad ste ti i Osle doselili ovamo. Rijetko vas viđamo. A vidim da ste kupili sjajnu kuću, na veliku, bijelu, lijepu. A, zaista je lijepo ovdje. Tu se nema što za reći, ali... Ma, ništa se ovdje ne događa, rekao bih. Dobro je. Da, naravno, naravno. A gdje si ga spremila, tog svojeg supruga? Vani je, na fjordu. Sad? Ali mrak i pada kiša, vjetrovića. Pa, jako voli biti tamo vani na fjordu. Mislim, tamo je stalo. A, dakle ima veliki čamac? Ne, samo mali drveni čamac na vesla. Ali zar se ne zabrineš za njega? Mislim, na posljedku pada kiša, vjetar puše, mračna je jesenska, ne, vedra ljedna večer. Sigurno će brzo doći. Ne može ostati vani na moru tijekom mračne noći. Mora se brzo vratiti. Da, ali... Ubrzo će doći. Znam. Kasno je, možda bismo trebali krenuti. Možemo još malo ostati. Da, da, još malo, da. Možda u svakom slučaju. Možda... Da. Pa... Ostaje li inače toliko dugo tijekom ove poput ove? Mislim... Ne. Ali... Možda bismo ga trebali ići tražiti. A u redu? Mislim da možda ti možeš. Pa da, ali... Ja ću ostati ovdje. Da, naravno. Da. Idem. Sigurno će doći ubrzo. I osjećala kako praznina u meni raste i raste, poput kiše i mraka, poput vjetra i stabala, poput mora tamo vani. Sad više nisam bila nemirna, sad sam bila velika prazna tišina, sad sam bila tama, mrka crna kao ugljen. Sad sam bila ništa. A istodobno sam osjetila da na neki način sjajim duboko u sebi, iz praznog mraka. Osjetila sam da taj prazan mrak sjaji iz mene, tiho, bez ikakva značenja. Bez ikakvih riječi. Mrak je sjajio iz mene. Ja sam stajala kraj prozora, a prijateljica je stajala pokraj mene i nije znala što reći. Samo je stajala. I vrijeme je prolazilo, ali nisam to primijetila. Stajala sam tamo i gledala van u mrak i kišu. Zatim se moja prijateljica odmaknula, sjela na sofu, a ja sam ostala stajati i gledala prema vjetru i kiši i tami
i osjetila sam da je mrak moje lice, da me se ne može razdvojiti od mraka. Zatim sam otvorila prozor. Mogla sam čuti kišu i vjetar jasnije. Mogla sam osjetiti mrak jasnije. Mogla sam čuti valove kako udaraju i udaraju. Osjetila sam kako valovi udaraju kroz kišu i mrak, koji je sad bio ja. Koji će sad biti ja. Biti zauvijek. Zatim sam čula kako mi je prijateljica rekla da ne bih smjela tamo stajati i smrzavati se. Moram zatvoriti prozor, sve je hladnije, rekla je. I tako sam zatvorila prozor. Zatim sam opet zauzela svoj položaj tamo. Stajala sam pokraj crnog prozora i gledala van u mrak. Slušala kišu, valove. Ni njega neću biti dugo. Možda bih... Želiš li da ga idemo tražiti? Što se mene tiče, možeš ići. Da. Mislim da hoću. Da. Samo idi. Molim te. Zatim je otišla, a ja sam ostala stajati tamo pokraj prozora. I kad je otišla, opet sam otvorila prozor. I ostala sam tamo stajati. Čula sam kako valovi udaraju i udaraju. Ne znam koliko sam dugo tamo stajala, ali stajala sam. Stajala sam, stajala. I osjetila kako sam prazna. Sad sam bila prazna poput valova i mraka. Stajala sam tamo i zatim sam čula korake i vidjela svoju prijateljicu. Ne, nismo ga vidjeli. Ali nijedan čamac nije privezan za vaš mol, tako da on... Da, vjerojatno je još tamo vani na moru. I... Nisam ga vidio. Šetali smo niz ulicu, gledali van na fjord, ali ništa nismo vidjeli. Ipak je dosta mračno, tako da to nije ništa neobično. A... Ali nisam niti čuo ništa, mislim, nikakav vanjski motor. U svakom slučaju... Pa možda... Pa, razgovarali smo... O, a možda bi se trebalo prijaviti, pa ne znam, ipak je kasno i mračno i more je neposlušno, mislim, to bi bio najsigurniji način, možda se ništa nije dogodilo, naravno, ali mislim a, da, gotovo da mislim da hajde. Telefon je u hodniku, samo nazovi. Hajde, sigurno nije ništa, ali za svaki slučaj. I zatim je otišao. A ja sam ostala stajati tamo pokraj prozora. Stajala sam tamo i stajala. Ne znam koliko dugo. I čula sam korake. Zatim sam vidjela supruga svoje prijateljice. Pronašli su drveni čamac. Čamac na vesla. S vanjskim motorom. Bio je prazan. Nedaleko od kopna. Nosila ga je struja. Nikoga nije bilo. Bilo je lijepo danas kraj mora. Da, sigurno. Ali trebao bi brzo doći. Da. U stvari već je trebao doći. Niste razmišljali o tome da se vratite u grad? Mislim... Ne.
Sretni smo, naravno. Živimo u malom selu, ali dobro nam je. Kupili smo komad zemlje, izgradili kuću onakvu kakvu želimo. Pa znaš kako je? Kako uspijevaš živjeti sama ovdje? Nisi razmišljala o tome da se opet preseliš u grad? Gotovo uvijek razmišljam o tome. Da se moram maknuti odavde. Ali to se nije dogodilo. Ne. Osim toga, živjeli smo ovdje dosta dugo. Sva ta sjećanja. Ali zar nisi osamljena? O da, zna biti samotno. I dosadno. Da. Ponekad zna biti dosadno, ali najčešće je sve u redu. Trebala si upoznati novog muškarca. Ne. Najčešće je sve u redu. Trebao je već biti ovdje. Mislim da stiže. Da. Obećala sam mu da ću ga dočekati. Ja, mislim... Naravno. Ti se moraš brinuti o sebi. Opet tu stojiš. O Bože, stvarno. Pa ne razmišljam o tome. To se samo tako dogodi. Moraš se sad brinuti o sebi. Da. I nemoj previše stajati kod prozora. Ljetni dan, Jona Fosea. Sa engleskog jezika prevela je Sabine Marić, a uloge su tumačili Helena Buljan, Vanda Winter, Doris Šarić-Kukuljica, Natalija Đorđević, Frano Mašković i Darko Milas. Glazbena urednica Franka Meštrović, ton majstor Miro Pijaca, redatelj Darko Tralić, urednica Tajana Gašparović. Dramski program Hrvatskog radija, 2009.